U zadnjih 10 godina lokalna samouprava u Livnu na godišnjoj razini stipendira 60 studenata bez obzira na vrstu zanimanja. Odlukom o deficitarnim zanimanjima obuhvaćeni su i srednjoškolci, a njome se nastoji odgovoriti i na potrebe tržišta rada. A s druge strane, svjedoci smo da u zadnje vrijeme imamo dosta i mogućnosti da mladi ljudi apliciraju na različite programe, bilo kroz Zavoda za zapošljavanje ili kroz neke druge institucije. Da bi dobili tu stipendiju, grad, odnosno općina, bilo koja u Federaciji BiH, je trebala donijeti odluku o deficitarnim zanimanjima. Evo, sad smo mi to na gradskom vijeću riješili, evo, čekat ćemo sad sljedeći natječaj. Popis trogodišnjih deficitarnih zanimanja ostao je isti kao i u prijedlogu, a uz već predložena četverogodišnja zanimanja računalni tehničar, CNC programer, tehničar za mehatroniku, web dizajner, tehničar za računalstvo i poljoprivredni tehničar, na popis deficitarnih zanimanja uvršteno je još jedno, zdravstveno-laboratorijski tehničar.